Veliki požar zahvatio je područje Umčana u općini Trnovo. Potvrđeno je za Kliks.ba iz vatrogasnog društva Iliđa. Oko 14 sati i 50 minuta vatrogasna jedinica Iliđa dobila je dojavu o požaru na području općine Trnovo u naselju Umčani. Požar se širi na nisko rastinje, a na terenu su trenutno pripadnici vatrogasne jedinice koji pokušavaju lokalizirati vatru i spriječiti širenje na širu površinu. Kako nam je saopćio predsjednik vatrogasnog društva Alidža Nijaz Imamović, brojni vatrogasci se od ranih jutarnjih sati nalaze na ovom području gdje gase požar koji je prvenstveno zahvatio nisko rastinje. Linija požara obuhvata sve od Umčana do mjesta Ostojići. Vatrogasci su uspjeli presjeći požar koji je došao nadomak kuća, vikendica i drugih objekata, naveo je Imamović. Međutim, po trenutnoj situaciji, vatrogasci očekuju borbu s požarom dugo u noć. Radi se o velikoj površini gdje dugo u noć požar neće biti likvidiran. Ističe Imamović te naglašava kako vatrogasci požar gase na prtnjačama. Kao i u brojnim drugim slučajevima dolaskom proljeća, uzrok i ovog požara je ljudski faktor. Također, iz vatrogasnog društva Iliđa su naglasili kako je trenutno na ovom prostoru angažovan veliki broj vatrogasaca, a zbog čega je otežano obavljanje drugih dnevnih poslova na kojima su kao vatrogasno društvo angažovani.